Pa je Allah zaista učinio, a kako kaže u Kur'anu, tako, fihi ajatun bayyinat. U njemu su jasni dokazi. Očiti argumenti. Učinio bereket u Mekki, Mesjidu Haramu, Kabi. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah najbolje zna gdje će dati svoje poslanstvo. Gdje će shodno mjestu, shodno vremenu i shodno kome? Osobi kojoj će dati. To uzvišeni Allah najbolje zna. Daje svoje poslanstvo gdje hoće, kada hoće i u kom vremenu, na kom mjestu, jeli? Na kom mjestu hoće. Pa je Meka lijek za ljudska srca. Koga Meka ne izliječi, ode dole. I toga ne izliječi, izliječi ga zemlja. Njemu na zemlji nema više lijeka. Jer, braćo, to općenito Allahove kuće su građene da budu radi ibadeta. A šta mislite onda poglavar tih Allahovih kuća, ako možemo tako kazati, to je Kaaba. Da bude mjesto ibadeta gdje će ljudi liječiti svoje duše, a to je ono što im je najpotrebnije dok žive na ovoj zemlji.